Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče, poštovani državni tajniče, kolegice i kolege i poštovani ali jadni hrvatski seljaci. Zakon o poljoprivrednoj komori je jedan zakona koji, kad ga malo čitate, vidite da je netko htio napisati nešto, nije znao točno što želi napisati i onda je napisao ovo što je napisalo, što neće nimalo utjecati pozitivno na razvoj poljoprivrede. Podsjetimo se da u 27 godina hrvatska poljoprivreda je danas na najnižim granama. Nismo dostatni u svojoj proizvodnji skoro ni u čemu, a zakon o poštenoj trgovačkoj praksi ne pomaže ni malo poljoprivrednim proizvođačima, jer vidimo što kupujemo na policama i na koji način i što jedu naši građani. U članku 4 komora kaže, djelatnosti komore su sljedeći poslovi i zadaci. Promicanje i zaštita zastupanja interesa članova komore. Razmatranje i davanje stručnih mišljenja komora, znači stručno. Usklađivanje te zastupanje interesa članova komore, iako ne znaju koji su pravi interesi članova komore, jer da znaju od 27 godina bi nešto napravili, ne bi tako radili. Praćenje stanja u poljoprivredi. 27 godina se navodno prati, ništa se do sada nije dobro otpratilo, tako da ni ne znamo što nam sve treba i što imamo u poljoprivredi, pa neće vjerojatno ni sada. Koordinacija, aktivnosti i udruživanje iz područja poljoprivrede. Ni dan danas nismo razvili zadrugarstvo, jer smo ljude na neki način, plašeći ih s onim iz komunističkih vremena, još bolje otjerali. Organiziranje, edukacija, suradnja s obrazovnim stručnim agencijama. I da sad ne nabrajam dalje, ali ću zaključiti, samo filozofiranje. Ovdje nema ništa konkretnoga. Kao da ne postoje poljoprivredne komore u drugim zemljama gdje smo mogli vidjeti što radi se u Bavarskoj, što se radi u Austriji, koja ima u Štajerskoj poljoprivrednu komoru staru 80 godina. Ima preko 300 stručnjaka koji direktno pomažu poljoprivrednim proizvođačima. Što mi danas imamo? Kada je neki državni stručnjak došao mi pripomoć u poljoprivrednoj proizvodnji savjetovati me ili nekoga drugoga? Ja to ne pamtim. Članarina, 6 kuna mjesečno. Pa vjerujte da ni jednom obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu 6 kuna mjesečno ili ti 72 kune godišnje ne znači ništa. Ali, ukoliko tih 72 kune ide za financiranje određenih uhljeba, onda naravno da su svi ljuti da ne žele biti članovi komore. A ovaj zakon upravo govori o tome. Zašto mi u toj članarini nismo stavili razmjerno prema veličini gospodarstva, kao što ima poljoprivredna komora Bavarske, negdje 50 eura po gospodarstvu, 5 eura po hektaru. Pa zar onaj sa 2 hektara, 3 hektara ima istu snagu kao i onaj sa 150, 200 ili 500? Pa nema. I interesi jednoga i drugoga su sasvim različiti i ni jedan ni drugi neće na pravi način moći zastupljati svoje interese. Zato predlažem da se razmjerno prema veličini gospodarstva odredi i članarina. Poljoprivredna komora bi trebala od svojih članova naplatiti nekakvih 65 tisuća otprilike nekih 4 miliona kuna, iako još nismo definirali način na koji će se naplatiti. Znači, još uvijek se razmišlja o načinu na koji će se naplatiti, jer se ne može samo tako skinuti od potpora. 4 miliona kuna. Poljoprivredna komora će vjerojatno imati nekoliko zaposlenika, da ne kažem čiji će biti, imat će vjerojatno službene aute koji će također trošiti, treba će ih popravljati, a imat će i članstvo u Kopako Džeki, koje će sa određenim odborima, ne znam čim, dolaziti možda i do milion kuna, od 4 miliona. Ja vas pitam, čime će ta komora raditi od 4 miliona ukoliko uspije to naplatiti? Što je 4 miliona, 1 za članstvo, 3 miliona kuna? Što se s tim novcem može bitnoga napraviti u pomoći poljoprivrednim obiteljskim gospodarstvima? Gospodo, ništa. Ništa.
I normalno da će poljoprivredni proizvođači biti ljuti kada im nametnete i tih 72 kune, jer neće dobiti ništa za to. U Bavarskoj poljoprivredna komora ugovara čak cijenu struje za svoje članove. Na samo na tome uštede više nego što plate članarinu. Imaju agencije koje se bave pružanjem raznih usluga, od projektiranja, od pisanja projekata i ne znam čega, gdje za svoje članove to rade u puno manjem iznosu nego što rade za ostale korisnike. Nismo ugradili ovakve stvari unutra da može raditi i ova poljoprivredna komora takve stvari. Mi danas nemamo niti jednu banku koja prati poljoprivredu. Pa nismo bili u stanju očuvati niti jednu hrvatsku banku koja će reći ovdje će biti kamata 2% za poljoprivredu. U Bavarskoj kamata bude do -1%, jer njihova poljoprivredna komora se uspije izboriti za takve kredite, znači i kod države i kod banaka. Mi danas imamo komoru koja će morati dostavljati izvješće ministru, ministarstvu. Pa ja vas pitam, ko će rukovoditi tom komorom? Onaj koju danas formira, ko kroji zakon za tu komoru, koristit će cijelu priču kao što je i prije bila iskorištena u političke svrhe. I još ćemo više razjediniti naše poljoprivrednike nego što su oni to danas. Imamo 1130 poljoprivrednih udruga. A poljoprivredno stanje u poljoprivredi najžalostnije nego što je čovjek mogao biti. Ja ne znam zašto ljudi ne odu i sjednu s tim poljoprivrednicima. Danas ministra nema ovdje na ovoj raspravi. Nema ga među seljacima. Mora doći čut tamo i loše što mu se kaže. Jer kritika je pozitivna, promijenit će se na bolje. Ne treba bježati od naših ljudi i sjest ljudima. Ja svakodnevno s njima sjedim, slušam i pokude i pohvale. Ali živimo s njima, to su naši ljudi, za njih se borimo. Ako smo vlast Republike Hrvatske, mi zakonodavna vlada izvršna, onda moramo biti među tim ljudima i čuti što oni govore. Kada smo imali nekakav skup gdje su se dužnosnici obratili direktno poljoprivrednicima i gdje su čuli ono što im oni imaju za reći? Nikada. Mi ćemo preko poljoprivredne komore zastupati stajališta poljoprivrednika. Možete si misliti. Na koji način? Opet će se izlobirati vodstvo, opet će se izlobirati način, program i sve živo što se ovdje traži. A ljudi moji, mladi nam odlaze. Mladi nam odlaze iz Hrvatske. OPG-i nestaju, zatvaraju se. Možda je to smiješno, ali meni više nije smiješno. Meni nije smiješno, imam 50 godina, možda bih si počeo razmišljati već o nekoj mirovini, ali bojim se tko će. Možda je kolegica mlađa, evo, ona neće morati razmišljati o mirovini, možda će se pripremiti bolje jer zna kakva nas situacija čeka. Hvala kolega. Možda nekome to izgleda teatralno ili, ali ja vam govorim ono što mi ljudi pričaju svaki dan. Ja svaki dan sjedim u radnom kombinezonu i razgovaram s njima. Ma nije njima bitno na koji način će se oni udružiti i tko će za njih raditi, već je bitno na koji način će njima biti i kako će im biti. Poljoprivrednim proizvođačima je bitno da ostvare dobit, da ta dobit omogući da oni prehrane svoje obitelji i da mogu unaprijediti gospodarstvo. Sa filozofiranjem, koje kakvim aktima, nema tu napretka, ljudi moji. U najvećem dijelu mi se bavimo u ovom zakonu sastavom, djelokrugom, tijelima komore, unutarnjim ustrojstvom, a ne bavimo se nekakvim stvarima koje bi komora trebalo staviti kao zadatak i što bi komora trebalo odraditi. U obrazloženju, znači razlozi zbog kojih se zakon donosi, kaže jačanje uloge komore. Jačanjem uloge komore stvorit će se pretpostavke za održivi razvoj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, unapređenje i povećanje njihove konkurentnosti na tržištu, te jačanje njihove društvene, socijalne, ekološke uloge očuvanje prirodnih poljoprivrednih resursa. Ma koji dio zakona ovoga to omogućuje? Evo, recite mi, koji dio zakona omogućuje? I vidite što danas govorimo i koliko puta raspravljamo o poljoprivredi,
i svim tim zakonima, no međutim, današnja Vlada ne želi uvažiti niti jedan amandman oporbe. Nemojte reći da baš su svi loši. Da mi ništa ne znamo, da jedino oni koji vladaju znaju. Ja u svojim raspravama pokušavam govoriti o stvarnim problemima i ako ih vi u HDZ-u koji ste danas na vlasti ugradite i uzmete sve zasluge, ja ću biti sretan bez obzira čije su zasluge, ali da neke probleme u poljoprivredi riješimo. Jer dugi niz godina ne rješavamo ama baš ništa. Dalje u obrazloženjima. Na taj način komora bi ispunila svoju primarnu i najvažniju zadaću, a to je prikupljanje stavova obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i ostalih poljoprivrednika, članova te jedinstveno zastupanje njihovih interesa prema Ministarstvu poljoprivrede i drugim tijelima. Zastupanje interesa komore i poljoprivrednika prema ministarstvima. A podnosimo izvješće ministarstvu i očekujemo sredstva iz proračuna Republike Hrvatske. Ja vas pitam ko to vjeruje u to. Ja mislim da ne vjeruje više nitko i da ti naši poljoprivredni proizvođači, da ne kažem seljaci, ali ja se ponosim što sam seljak, jer smo svi mi sa sela, kako je rekao Stjepan Radić, u duši, svi smo mi seljaci u duši, osim onih koji nemaju dušu. Nažalost, ovo je jedan šturi zakon koji pokušava promijeniti ono što je bivši ministar Jakovina ovdje napravio, koji je ukinuo obavezno članstvo, što nije bilo dobro, i jednostavno se komora raspala. Iako ne kažem da je i u bivšem sastavu komora baš nešto radila za poljoprivredu i da je nešto pomogla poljoprivrednim proizvođačima. Stoga, evo, apeliram na sve vas kolege, posebno na Ministarstvo poljoprivrede koji je predlagač ovog zakona i Vladu Republike Hrvatske koja je uputila ovaj zakon u Hrvatski sabor, a zakon kakav je i amandmani koje ćete prihvatiti ili vi ih staviti, takav će biti usvojen, to nam je svima jasno. No, međutim, zapitajte se još do usvajanja zakona da li je ovdje potrebno nešto izmijeniti na način da iskreno razmišljamo o razvoju poljoprivrede, jer izgleda da svih ovih godina nije se iskreno razmišljalo i, ili da nismo znali što radimo, jer nažalost poljoprivreda ima najmanji broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, najmanju proizvodnju i jednostavno ne razvijamo niti prerađivačku industriju, a samim time i ovakvim zakonima i nesigurnošću koju stvaramo u Republici Hrvatskoj, a koju mladi ljudi vide, jednostavno procjenjuju da se ne isplati ovdje više raditi, da se više ne isplati zamarati sa hrvatskim zakonodavstvom, jer ovdje više niko nije jednak. Zakonodavstvo može danas te osuditi kao krivca, iako si bio nedužan. Pokušajte ovo promijeniti na dobrobit hrvatskih seljaka i onda će oni to shvatiti kao nešto što radite za njih i onda će vrlo rado biti članovi poljoprivredne komore. Ukoliko to ostane ovako kako je sada, onda će i tih 72 kune smatrati kao namet i kao nešto što opet radi protiv hrvatskog seljaka, jer ispada da on danas jedini koji ulaže svoj novac ima faktor dragi Bog, ima faktor da ne zna kolika će biti cijena otkupa njegovih proizvoda i kome će ih prodati, a on uporno pokušava proizvoditi pod takvim uvjetima i jednostavno zato što su mnogi odrasli na selu, ne mogu bez zemlje, bez proizvodnje, nadaju se da će se nešto promijeniti, ali moramo biti svjesni toga da su mnogi tu nadu i izgubili i jednostavno su se prestali time baviti. Hvala lijepo. Hvala, sad prijatelj.